Iako je turistička sezona odavno završila, Dubrovačke ulice još uvijek vrve prolaznicima. Proljetno sunce u mjesecu studenom nikoga nije ostavilo ravnodušnim. Ovo je naprosto nevjerojatno. Kao da se ono negdje Bog poigrao s nama malo. Zaista vrijeme kako se ne viđa u ovom i ne doživljava u ovom mjesecu je zakupano i za one koji vole ispod 25 stupnjeva, naravno. Sve je očekivano kako su ljudi pomahnitali, tako su pomahnitala i godišnja doba. Naravno, kad bi imao više vremena, nakupao bi se i ovo doba godine. Vidite da je temperatura mora zapravo skoro jednaka kao vanjskoj temperaturi. Ima još Dubrovčana koji se kupaju. Ja bih također rado, imao sam nekad naviku se kupati ovo doba godine. Iako su rijetki, pojedinci su se ipak odvažili na jesensku banju. Ja se znači ne kupam, nego ronim. I to bez odijela. Eto, onda znamo kako je more. Ne da je dobro, nego je fenomenalno. I onima što stoje doma preporučujem da kad je ovako lijep dan odu i skoče. Pa svaki dan se kupamo od 11.30 do 2 do 2.30. Ima nas tu u Šuliće jedno desetak i svaki dan smo u moru. Svaki dan, more je odlično. Treba koristiti umjesto ovih tableta, blesavih za živce, za nerve, u more i gotovo. Od svojih zdravih navika oni hrabri neće morati odustati još neko vrijeme. Naime, slični vremenski uvjeti mogli bi potrajati do kraja ovog tjedna. Temperatura će se rijetko spuštati ispod 20 Celzijevih stupnjeva. Više u vremenskoj prognozi.